Jedna je činjenica da obustavom ovog izvršenja one korisnice i korisnici koji su se zaposlili u međuvremenu i primaju novčanu naknadu, sada to je zapravo prema staroj odluci, dakle prema onoj koja je bila u vrijeme prošlog gradonačelnika, nisu spojive stvari. Dakle, prema našoj odluci bilo je moguće zaposliti se i nastaviti primati novčanu potporu. Sada, obustavom ovog izvršenja, svi oni korisnici koji su se zaposlili našli su se u vrlo neizvjesnoj situaciji. To su novo nastale okolnosti, dakle nakon 1. svibnja. I druga stvar koja također unosi ne samo neizvjesnost, nego je nepovoljna za korisnike, je činjenica da grad Zagreb kao i svake godine u svibnju se vrše upisi, redovni upisi u predškolske ustanove, dakle u vrtiće, i to znači da prema važećoj odluci, dakle onoj koja je donesena od prošlog gradonačelnika, korisnici ne mogu upisivati djecu u vrtić.